Obično vas ljudi percipira kao znanstvenika, nekog snagatora. Pa, da, u pravu ste. Što se tiče, većina me ljudi percipira da cijeli život je moj sport. Ovdje imate, dakle, ja sam puno puta rekao, kao dragovoljac Domovinskog rata, mi smo 14.1.1991. godine cijelu prvu postavu mog tekvando kluba uključili u postrojbe hrvatske policije. I meni vam je sport od krvi. Dakle, od pionira u nogometu, atletika, tekvando. I onda vam se dogodi jedan trenutak da dođete u klub legendarni, dizača utega Split, gdje su neki od olimpijaca, ovdje je jedan iza mojih leđa. I jednostavno u tom trenutku se osjeti jedna nevjerojatna energija da pokažete zapravo što možete. I ja opet ponavljam, meni je sport inspiracija, bila i ostala, i to vam je sve. Ja mislim da će to privući birača. Pa ne, nije stvar birača. Nije stvar birača, jer birače će u Hrvatskoj privući one koji imaju intelekt i koji govore o budućnosti Hrvatske. Nemojte zaboraviti da Hrvatska ima goleme potencijale. I to je ta Hrvatska koja govori na ovo što smo mi malo protrčali ponekad Marijanom ili Sljemenom i napravimo zgibove. To je samo da znate da nemate hendikepiranog predsjednika na način da može odraditi neke stvari u pozitivnom kontekstu. Inače, veliki broj mojih prijatelja, ja ću vam reći, je unutar sporta i on kao tako prakticiraju te vrijednosti. Mi sad imamo i olimpijske igre. Ja sam se vratio iz Pariza. Sad krećemo, imamo naše iz tekvandoa, jeli, koji su izvanredni, imamo jednu medalju, druga je, imamo sutra veliku utakmicu, čak razmišljam da odem na finale, hvatam pola.